prijatelj, došao sam do zaključka da su nam Čović i Raguž izgleda sudbina. Samo sam sada siguran da su to bolji i Čović i Raguž. Ja sam ona ispred, zamoljen ispred organizatora, ispred tijela stranke, da ukratko iznesem naše prijedloge o reformama koje smo predložili u pogledu ustavnih reformi u Bosni i Hercegovini, Federaciji Bosne i Hercegovine. Od samog osnivanja naše stranke mi smo zauzeli stav da ćemo biti stranka sa rješenjima, znači stranka koja neće iznositi bilo kakve floskule i neobrazložene zahtjeve, nego da ćemo za svaki naš stav iznijeti rješenje, javno ga predstaviti, što smo i učinili u zadnjih nekoliko mjeseci. Moram vas upoznati da smo predstavili i program reforme Hrvatskog narodnog sabora, kao i prije 15 dana program reforme federacije i Bosne i Hercegovine. Cilj tih reformi, koje su javno objavljene i u medijima i u našoj web stranici, i osigurati ravnopravnost hrvatskog naroda kao i svih drugih naroda u Bosni i Hercegovini. Hrvatski narod zadnjih 15 godina proživljava jednu tešku krizu zahvaljujući nametnutim odlukama visokog predstavnika koji je poništio odluke Vašingtonskog sporazuma, dogovore i zahvaljujući nesnalaženju naših političara koji su pristajali na neke trule kompromise. Ovaj naš prijedlog predviđa reformu federacije, okrupnjavanje i preustroj županija, uvođenje distrikta Mostar, distrikta Travnik, distrikta Uskoplje, odnosno izjednačavanje prava i položaja hrvatskog naroda i izjednačavanje sa položajem bošnjačkog naroda kako u Mostaru, tako i u Travniku, odnosno u svim područjima Bosne i Hercegovine. Nismo zaboravljeni Hrvate koji se nalaze u Republici Srpskoj, također tražimo reformu u pogledu donošenja načina odlučivanja, u pogledu reformi općina, formiranju novih općina na područjima Bosanske Posavine, na području Svetišta Komušine i svih drugih područja gdje su Hrvati činili većinu. Smatramo da će se takvim reformama potaknuti povratak Hrvata. Mislimo da su to realne i izvedive ideje da se obnove ti ratom opustošeni krajevi u Bosni i Hercegovini, gdje je nekada hrvatski narod bio u većini i gdje se, zahvaljujući također i nebrzi naših političara, nije vratio u velikom broju. Moram istaknuti da ova reforma predviđa i uvođenje dvije izborne jedinice na području današnje federacije, od koje bi jedna izborna jedinica bila većinska hrvatska izborna jedinica. Ovakve ideje temeljimo i u odgovarajućim evropskim konvencijama, kao i idejama nekih predstavnika međunarodne zajednice koji su sada izašli u okviru krizne grupe. Kroz ove izborne jedinice riješit će se i legitimno predstavljanje hrvatskog naroda, legitiman izbor članova predsjedništva, odnosno nećemo imati pripadnike kao što je Željko Komšić, sada hrvatskog naroda kojeg nisu birali Hrvati, nećemo imati, ne znam, Hrvate, veleposlanike koji mijenjaju nacionalnost prilikom imenovanja kao što su neki razni Nerkezi, Alihodžići i slično. Sve ove reforme će dovesti do toga da se demokratizira hrvatsko biračko tijelo, da Hrvati mogu izabrati svoje najbolje predstavnike koji će predstavljati u organima na nivou federacije i organima na nivou Bosne i Hercegovine, a neće se dešavati situacije kao što se dešavaju zadnjih dana, kada pojedini hrvatski, takozvani sada mogu nazvati kandidati, se dodvoravaju bošnjačkom biračkom tijelu ili određenim bošnjačkim političkim elitama, da bi radi zadovoljenja vlastitih, mogu slobodno reći, osobnih interesa, ostvarili izbor u predstavništvo glasovima ne Hrvata. Ja cijenim sve druge narode, mi kao Hrvati cijenimo sve druge narode, ali ne želimo da oni utječu na izbor bilo kojeg našeg predstavnika. Danas sam dao intervju nekoj francuskoj agenciji koji će biti objavljen idući dana u vezi izbora u Bosni i Hercegovini. Nasu pitali su me koga vi kao stranka podržavate za člana predsjedništva ili za kandidate na nivou Bosne i Hercegovine gdje se nismo kandidirali. Ja sam rekao da smo mi ostavili našim biračima da se slobodno opredijele, našim članovima, našim simpatizerima,
Ali sam isto tako rekao da nećemo, da ćemo reći našim članovima da ne glasuju za one koji traže glasove van hrvatskog biračkog tijela. Nama to više ne treba, nama ne trebaju fikusi u Sarajevu, ljudi izabrani od nekih, drugih koji tobože predstavljaju naše interese. Ja...